Господин с вами. Navještaj svetog evanđelja po Luki. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme apostoli rekoše Gospodinu, umnoži nam vjeru. Gospodin im odvrati, da imate vjere koliko je zrno gorušićino, rekli biste ovom dudu, iščupaj se s korijenjem i presadi u more, i on bi vas poslušao. Tko će to od vas reći i suzi svomu, oraču ili pastiru, koji se vrati s polja? Dođi brzo i sjedni za stol. Neće li mu naprotiv reći, pripravi što ću večerati, pa se pripaši i poslužuj mi dok jedem i pijem, potom ćeš ti jesti i piti. Zar duguje zahvalnost sluzi jer je izvršio što mu je naredio? Tako i vi, kada izvršite sve što vam je naređeno, recite, sluge smo beskorisne. Učini smo što smo bili dužni učiniti. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Draga braćo i sestre, evo ova čitanja današnje 27. nedjelje kroz godinu koje su pred nama govore nam o vjeri. Vjeri koja je, kao što znamo, stožerna krepost uz nadu i uz ljubav. Ona je onaj temelj našega vjerskoga života. Bez te vjere ne možemo ništa, a ne bismo da nemamo barem zrno te vjere u sebi večeras ni bili ovdje. Čuli smo u prvom čitanju proroka Habakuka, koji je tamo u 7. stoljeću prije Krista jadikovao, kukao nad sudbinom Jeruzalema i Izraela, koji je odveden u babilonsko zarobljeništvo, a on je ostao sa onim ostatkom u Jeruzalemu. Bog je već tako htio pokazati narodu da je potrebno obraćenje, da je potrebno da se narod vrati svome Bogu kako bi se spasio, da ne bi do kraja izginuo, što se je, kako znamo, kasnije i dogodilo, kada je Jeruzalem bio do kraja razoren, a stanovništvo odvedeno u babilonsko zarobljeništvo. I sam prorok Habakuk kuka nad sudbinom naroda, ali i nad svojom sudbinom. Ovaj njegov vapaj je vapaj koji mnogi od nas često puta znamo uputiti Bogu. Vapaj, zašto Bože? Zašto dopuštaš toliku nepravdu, toliko zla? Zašto dopuštaš da nedužni stradaju, da umiru? Zašto dopuštaš elementarne nepogode, glad, neimaštinu, bijedu? Zašto dopuštaš da nerođeni umiru? Zašto, Gospodine? Mi se tebi toliko molimo, upućujemo ti tolike molitve, a ti kao da ne mariš, kao da ti nije stalo. Pa čemu onda sve to što činimo, naše žrtve, naše molitve, naši susreti nedjeljom pred tobom, Bože? Imaju li oni zapravo smisla? Ako na stvarnost gledamo na ovakav način, kako najčešće gledaju oni koji nemaju vjere, koji su možda kršćani na papiru, ali nemaju vjere ni koliko je gorušićino zrno, onda smo i mi nevjernici. Čuli smo na kraju ovog kratkog odlomka iz proroka Habakuka
kako Bog proroka tješi. Gle, propada onaj čija duša nije pravedna, a pravednik živi od svoje vjere. Tko je pravednik i kako to pravednik živi od vjere, otkriva nam današnje evanđelje. Pravednost možemo definirati najjednostavnije da damo svakome što ga slijedi, odnosno što mu pripada. Pravedan je Bog, tako ćemo ga najprije osloviti i tako ga često puta Stari Zavjet oslovljava. Bog pravedni. Pravedan je i onaj čovjek koji čini pravdu, koji svakome daje što njega slijedi. No pravednost u vjerničkom smislu, ona je dvojaka i proizlazi od temelja naše vjere, a to je zapovjed ljubavi, ljubi gospodina Boga i ljubi svoga bližnjega. Zato ta naša pravednost treba ići upravo u ova dva smjera, dati Bogu što Bogu pripada, to je naša molitva, naše posluživanje, odnosno opsluživanje Božjega zakona, naše bogoštovlje, bogoslužje, ove svete mise i sva slavlja koja slavimo. I dati čovjeku što njega pripada, čovjeku našem bližnjemu. E sad tu ostaje pitanje, a što ja dobivam? Što je tu za mene? Mi ljudi današnjeg vremena najčešće kada i molimo, tražimo nešto za sebe. Nikada nas ne uče u crkvi duhovnosti koja bi bila sebična, koja bi bila zatvorena samo za mene, za moje potrebe, da tražim od Boga nešto što meni treba. Naša vjera, naša pobožnost, naša duhovnost uvijek su usmjerene na drugoga. Pokazao nam je to sam gospodin Isus. On je došao u ovaj svijet i ništa nije činio za sebe. Nisu njemu trebali apostoli. Nije njemu trebalo propovijedati, okupljati ljude. Nije njemu ništa od toga trebalo. Sve što je učinio, učinio je za drugoga. Za nas. Za naše spasenje. I zato kada mu učenici upućuju ovu molbu, gospodine, umnoži nam vjeru, Isus odgovara doista neobično. Apostoli su odvojeni u farizejskom gledanju na vjeru. Vjera je ono što će ti Bog dati ako ćeš svojim zalaganjem, svojim silama činiti nešto dobro i plemenito. Ako ćeš se moliti, ako ćeš postiti, davati milostinju, sirotinji, ako ćeš dolaziti na redovite susrete s gospodinom, na redovita slavlja, ako ćeš prikazivati čitav svoj život Bogu, onda će ti Bog nešto uzvratiti. No, jasno nam je, braćo i sestre, da naš Bog nije zlatna ribica, nije onaj koji ispunjava naše želje, naše čežnje. Doista, kako kaže evanđelje, mi ne znamo kako valja moliti. Ali iz toga proizlazi da ne znamo ni kao apostoli ni vjerovati. Ne znamo što je zapravo vjera. Vjernik se smatra onaj koji je primio sakramenat krštenja, prve pričesti, krizme, koji opslužuje Božji zakon više ili manje, onaj koji nekako živi po Božjem. No, je li to dovoljno za vjeru? Isus kaže svojim apostolima da im vjera doista je manja od gorušićenog zrna. Ono je sitno, sitno, sitno zrno. A oni nemaju ni takvu vjeru. Zašto im je to rekao? Jer potpuno na krivi način shvaćaju što je to vjera, što znači vjerovati. Zato Isus govori dalje u jednoj slici o sluzi i gospodaru. Kad slušamo
riječ je o nekom gospodaru, čini nam se da je taj gospodar nepravedan. Jer mi uvijek polazimo od onoga da smo mi nekome sluge, a znamo promatrati kakav je gospodar. Ali zaboravljamo jednu drugu stvarnost, da smo i mi nekome gospodari i da nama netko služi. A u tome najčešće ne vidimo kakvi smo, ne prepoznajemo se. Mislimo da smo pravedni gospodari. Isus svojim učenicima želi ukazati kako je vjera zapravo činjenje onoga što moram činiti. Ono što sam dužan u svome životu izvršiti. Svatko od nas, braće i sestre, ovdje je na svijetu s nekim zadatkom. Ima svoj cilj. Ne koji si on postavio, nego koji je Bog za tebe, za mene odredio. To je naš put. I mi pokušavamo otkriti što to Bog hoće u našem životu, no najčešće idemo nekim svojim putevima. Takvi su, vidite, bili Isusovi učenici. Slušali su ga, gledali su ga oči u oči. Vidjeli su ta čudesna djela koje je činio, mnoge ozdravljao, tako prekrasno propovjedao, oduševljavao mase. Ali oni nisu prepoznali njegovo istinsko poslanje, njegov zadatak. On nije došao sve to činiti na zemlju, jer to nije bio njegov primarni zadatak da oduševi ljude. Znamo kako je išao prema onom svom cilju, prema svom zadatku, svojoj dužnosti koju je iz ljubavi i poslušnosti prema Ocu došao na zemlji izvršiti, da je to mnoštvo otpadalo od njega. Isusov put prema Jeruzalemu je put otpadništva. Mnogi su koji su bili oduševljeni onim prvotnim, od onim zanosom koji je Isus pronosio kroz ona sela i gradove gdje je propovjedao, na tom putu kad je počeo govoriti o križu, o patnji, o smrti, mnogi su otpali. Što će mi Isuse to? Dosta nam je patnje, dosta nam je smrti, dosta nam je te okupatorske vlasti rimske koja to svakodnevno čini nad našim narodom. Mi trebamo spasitelja, mi trebamo otkupitelja, Mesiju, onoga koji će nas izbaviti od tih zala. Ne trebaš ti tamo anonimno umrijeti za neke naše grijehe. Ti nas izbavi od ovih naših zemaljskih nedača. Takvog mi Mesiju hoćemo. Vidite, tako su gledali učenici, a tako često puta i mi, braćo i sestre, gledamo svoju vjeru. Ako ću biti vjerni, što ću za uzrat dobiti? Što će mi Bog dati? Hoće li me sačuvati od nevolja ovoga života? No pitanje je, odnosno odgovor na ovo pitanje, sasvim drugačiji. Sluga je učinio što je morao učiniti. Njegov je zadatak da služi gospodaru. Nije to nepravedni gospodar zato jer mu je naredio da ono što mora izvršiti, da to učini. On je zato primio zemaljsku plaću. Nije bio rob, bio je sluga. A sluga je bio plaćen. Imao je smještaj i krov nad glavom, imao je i hranu jer je jeo i pio, kako čujemo, nakon gospodara. Ali sve ima svoj red. Zato Isus ukazuje svojim učenicima, nisam ja gospodar. Otac, on je gospodar. Ja slušam njega i vi slušajte mene. Vjera je zato, braćo i sestre, poslušnost Bogu. Njegovim nadahnućima i u toj poslušnosti otkrićemo koji je naš cilj i naš smisao ovdje na zemlji. A kako ćeš to otkriti? Otkrićeš ako ćeš stajati pred Božim licem. Jučer smo proslavili svetu malu Tereziju,
koja nam je doista pokazala, ali svima, da zahtjevi koje nekad pred nas Isus stavlja u evanđelju, koji nam se čine da su teški, da ih ne možemo izvršiti, ona pokazuje da svatko to može izvršiti. I doista je tako. Isus ne traži ništa od nas što nama nije nemoguće. Svakome u svom staležu, svakome u onome što mu je dano, da u tome izvrši svoje poslanje. Poslušnost Bogu, ljubeći Boga i služeći bratu čovjeku. To svako od nas može učiniti. To je naša vjera. Ništa drugo. Ljubiti Boga i svoga bližnjega. Vjera, ona se očituje kroz ljubav. U ljubavi se pokazuje koliko netko vjeruje. Sjetite se onog usklika iz Vazmenog vremena, kada se ona zajednica, odnosno oni ljudi koji su živjeli među prvim kršćanima, koji su uskliknuli i rekli za kršćane, gledaj kako se ljube. Nitko nije rekao, gledaj kako vjeruju. Gledaj kako se ljube. Vjera se vidi u ljubavi. A nada, ona podupire vjeru. Nada da ću s Gospodinom primiti sve ono u baštinu što je Bog obećao. Ne samo svom narodu, nego svakome od nas. Jer ljubljena smo djeca Božja. I nema većeg dara, nema većeg što nam Bog može dati, nego svoju očinsku ljubav. Što nam tu više treba? A mi, kao dobra njegova djeca, pozvani smo da tu ljubav pokazujemo u svijetu. Da pokazujemo da Bog svakoga od nas ljubi. Evo u ovom jerihonskom bijenju koje je ovdje u vašoj župi, stojite svakodnevno pred Kristom, pred njegovim licem kao ono učenici. I molimo i htjeli bismo svi večeras zavapiti, Gospodine, umnoži nam vjeru. Umnoži nam je, ali na onaj ispravan način, onako kako si ti činio da mi tako činimo. Onako kako ti ljubiš da mi tako ljubimo. I da budemo poslušni kao što si ti svom ocu poslušan. Da izvršimo tvoju volju u svome životu. Ako gledamo lice Kristovo ovdje na zemlji u presvetom oltarskom sakramentu, mi već imamo predokus onoga što nas čeka u vječnosti. S vjerom dolazimo pred Krista, gledajući u njegovo sveto lice, u hostiju koja nam tek kroz pukotinu ukazuje na ljepotu onoga svijeta, na ljepotu vječnosti koju je Bog u baštinu svima nama dao. Zato neka ovo vaše bijenje bude postojano, bude čvrsto i neka donese mnogo plodova. Jer dok vi pojedini stojite kroz cijelo ovo vrijeme pred Gospodinovim licem, nemojte zaboraviti donijeti one koji nisu ovdje. Rekao je u jednom pismu svom prijatelju sveti Ivan Pavao II. Kako je klanjanje pred presvetim najljepši način da možemo drugoga približiti Kristu. Da može i onaj drugi koji ne želi ili ne može biti pred njegovim licem, da može kroz mene stati pred Gospodina. Da me kroz moje lice, kroz moje oči vidjeti da je Bog doista živ, da je ovdje među nama. Znamo da anđeli odražavaju na svome licu onu svjetlost i ljepotu koja je prestravila i Mariju, Zahariju i mnoge koji su susreli anđele. Ta svjetlost odraz je gledanja Božjega lica. Zato anđeli svijetle onom svjetlošću jer su obasjani gledanjem Božjega lica. I mi ga ovdje na zemlji gledamo u presvetom oltarskom sakramentu. Neka doista i naše lice sjaji,
neka bude nasmiješeno, neka bude radosno, da tu radost Boga koji je živ među nama pronosimo svijetom u kojem živimo. Tako će rasti i naša vjera i tako ćemo u vjeri učvršćivati jedni druge, da prepoznaju i oni koji su daleko od Božjega doma, da se mi kršćani doista ljubimo, jer ljubav je od Boga, ljubav je sam Bog.